Slijede naši recitatori. Ana Marija, Ivan i Rita će nam recitirati pjesmu o školi. Naša je škola izvor života, tu mladost raste, lista i cvjeta. U njoj se uči, u njoj raste, na krilima znanja, mudrost i ljubav škola nam poklanja. U njoj se snovi ko zvijezde roje, u njoj se samo sretni dana broje. Tu se rađaju prijateljstva nova, tu je život zacrtan od snova i sve ljubavi velike i male u klupe urezane za vječnost ostale. Od prvaša do osmaša, u njoj se uči i voli lijepa naša. I kada rasto nam zazvoni i kada se zatvore ova školska vrata, miris djetinjstva i život sjećanja vjernija su suhoga zlata.